pogledamo utakmicu. Dobar dan svima. Pa očekujem da se ništa neće riješiti sutra u prvoj utakmici. Naravno da igramo sa ekipom koja je odigrala fantastičnu sezonu, odnosno još je i dan danas igra, koja će sigurno tražiti priliku da ostvari dobar rezultat tu u Maksimiru. Ništa mi s druge strane. Želimo odigrati dobru utakmicu, želimo uživati u nogometu, jer smo, ajmo reći, glavni cilj smo ostvarili. Ako uspijemo, a napravit ćemo sve, bili bi presretni da uspijemo osvojiti kup, da bude dupla kruna, ali znamo da će biti zahtjeva, znači sutra je prvo poluvrijeme, smatram da se ništa neće riješiti. Specifična je utakmica zato što vrijedi pravilo gola u gostima, tako malo da se podsjetimo na to pravilo što je nekad bilo i shodno tome ćemo se isto prilagoditi, pošto je jako važno ne primiti pogodak i trebamo sve napraviti da se to ne desi, jer sigurno da će protivnik određenim razdobljima utakmice riskirati kako bi stekao prednost tog gola, ali ekipa je u dobrom raspoloženju, naravno, svi smo na dispoziciji, imam doslovno slatke brige u smislu da u zapisnik ide 20 igrača, 18 plus 2 vratara, tako da i tu moram dobro razmisliti koga ćemo staviti u konkurenciju za momčad. Hvala treneru. Možemo krenuti s pitanjima, samo mikro. Pa normalno gledaš. Mi se prilagođavamo šta god da oni delegiraju. Smatram da i vjerujem da će suci odraditi dobar posao. Sergej, ja bih prije nego što okrenemo dublje utakmici se nadovezao na ovo prije priču o dve utakmice finala, jer mi uvijek aktualiziramo tek kad nešto dođe. Znači, jasno nam je da su to razlozi, ali ako se treneri slažu, ako se igrači slažu, ako navijači kažu da je jedna utakmica nešto što je svima draže, bi li to trebalo biti prioritet, a da se ove druge stvari rješavaju kako se znaju, jer u savezu kažu svi smo se složili da je to dobra odluka. Očito se nismo složili ako svi akteri kažu da bi radi jednu. Pa ja mogu pričati o svojoj osobi, nema mene, nitko ništa nije pitao. Tako da, to je moj odgovor. To me i zanimalo, kao trenera Dinama. Ne, nitko ništa. Dobro, ajmo na utakmicu. Šta vam ovo reći, osnovno? Četiri utakmice u prvenstvu, sad i dvije u kupu, mislim da je to sve više manje poznato, kako se kaže. Tu će odlučivati nijanse, dnevna forma, kako je kod raspoložaj, nema tu nikakvih iznenađenja, tajni. U bilo kojem sustavu da igramo i mi i oni, totalno je sve jedno. Vidjet ćemo. Pokušat ćemo najbolje se prezentirati, mislim da nam motivacija neće nedostajati, mi smo sportaši i svaki novi dan je jako važan i naravno igra se za trofej i napravit ćemo sve da ga pokušamo osvojiti. Ti si rekao da će ove dvije utakmice biti presuditi kvaliteta momčadi i on vjeruje da je to naravno na strani Dinama. Slažete li se s njim da jednostavno u ove dvije utakmice Rijeka ne može nadoknaditi tu kvalitetu koju ima Dinamo? Pa dobro, slažem se, naravno da vjerujem u svoju momčad i da smo kvalitetni, ali isto tako ima i Rijeka svoje adute. On je mislio na jednu utakmicu da je sve moguće, što i jest. U dvije utakmice očekujemo malo veću razliku na našoj strani, ali bit će to dvije zahtjevne utakmice. Ove četiri što smo igrali su isto bile, ajde izuzev prve, kad sam ja tek došao, ove tri su bile baš zahtjevne i treba će se napregnuti do krajnjih granica ako mislimo osvojiti.